Hrvatski proizvođači toplinsko-izolacijskih sustava osnovali su svoju stručnu udrugu kako bi lakše promovirali svoj rad. Naime, približavanjem Europi, kvalitetna izolacija postaje sve važniji dio svake građevine. Što su nam vrata Europske unije bliža, jedno područje građevinarstva postaje sve značajnije. Naime, Europa inzistira na energetskoj učinkovitosti građevina i čvrsto nameće svoje energetske standarde. Pri poboljšanju energetske slike starijih građevina, kao i pri gradnji novih, presudna je ugradnja dobre izolacije. Ti su procesi potakli hrvatske proizvođače toplinskih fasadnih sustava na udruživanje. Ovoga je tjedna u Zagrebu predstavljena njihova stručna udruga. Udruga kao takva trenutno broji 13 članova, to su sve renomirane tvrtke iz građevinskog sektora. Prema podacima kojima raspolažemo, te tvrtke imaju promet od 1,6 milijardi kuna i zapošljavaju direktno ili indirektno oko 4000 radnika. Zašto je ovo područje važno? Naprimjer, stoga jer je poznato da se u zgradama troši oko 40% cjelokupne energije. Zgrade su pojedinačno gledano najveći izvori ugljičnog dioksida u atmosferi. S obzirom na to, i Hrvatska je usvojila europske norme po kojima do 2020. zgrade moraju svoju energetsku potrošnju svesti na minimum, ako je moguće na nulu. Oko 80% građevina u Hrvatskoj je neizolirano ili vrlo loše toplinski izolirano, što predstavlja jedan ogroman potencijal za uštedu. Predstoji nam neizbježan proces sanacije energetski neefikasnih građevina. Na novim zgradama stanje je sve bolje, a noviji objekti već moraju imati energetsku svjedodžbu. U svakom slučaju, riječ je o velikom tržišnom potencijalu na kojem udruženi proizvođači imaju značajne ciljeve. Jedan od njih je i unaprijediti hrvatske propise i stručnim znanjem pomoći zakonodavcima. Općenito govoreći, Hrvatska je napravila dosta u smislu poboljšanja uvjeta rada i u samom zakonodavstvu i približavanju Europskoj uniji. Međutim, ponekad je ta komunikacija između gospodarstva i zakonodavne vlasti nije na način kako bi bila efikasnija. Dakle, mislim da ovaj proces je jedan proces u kojem se i Hrvatska uči kako i na koji način funkcionirati i raditi. Hrvatski proizvođači su savladali tehnologiju i integrirali se u europske industrijske komplekse. Pred njima je tržište koje je tek otvoreno. Kako će krenuti u njegovo osvajanje? Sa jednim pozitivnim investicijskim ciklusom otvorila bi se nova radna mjesta na području ugradnje toplinsko-fasadnih sustava, ali ne samo to, nego bi i naši građani u ovako teškoj situaciji mogli to osjetiti na svojim računima za grijanje, odnosno hlađenje. Vrijeme je za odbacivanje starih zabluda. Svaka kuća treba fasadu, i to toplinsku, kao što ni čovjek ne izlazi van bez zaštite od zime ili vrućine. A europska praksa poznaje i vrlo uspješne programe subvencioniranja ugradnje toplinskih fasadnih sustava. Možda bi se to moglo smatrati da država nema trenutno novaca da izdvaja za takve subvencije, međutim, iskustva europskih država su pokazala da za svaki uloženi euro u takve projekte država direktno i indirektno dobije 3 eura natrag kroz dodatno zapošljavanje, kroz PDV i slično.